Slučaj Topolovec izazvao je reakcije diljem Hrvatske, a u budućnosti će biti udžbenički primjer funkcioniranja sustava u službi zaštite moćnika, poručile su u Osijeku članice udruge Adela. Najavljuju dugi ženski marš koji će se održati u nedjelju na Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Polazak je u 10 sati s Trga Ante Starčevića, a poruke i zahtjevi su jasni. Zahtijevamo ostavke ravnatelja i upravnog odbora KBC-a Osijek. Ostavku ministra zdravstva koji je dozvolio ovakvo stanje zbog slučaja iz Osijeka te odgovornih u Hrvatskoj liječničkoj komori. Tražimo hitno usvajanje zakonskih izmjena i pravilnika koji bi onemogućili ovakve slučajeve u budućnosti. Izmjene zakona o zdravstvenoj zaštiti koja bi obavezala ravnatelje zdravstvenih ustanova da privremeno suspendiraju osobu protiv koje se vodi kazneni postupak za određena kaznena djela, uključujući kaznena djela protiv spolne slobode, najteža kaznena djela povezana s rodno uvjetovanim nasiljem i kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Traže izmjenu zakona o liječništvu te podsjećaju na slučaj Pitra koji je otišao u zastaru te koji također, kako navode, pokazuje kako u Hrvatskoj funkcionira premreženost i međusobna zaštita aktera sustava. Gdje se dogodilo porodničarsko nasilje, ginekološko nasilje, nasilje nad ženom i gdje je dečko koji je tad bio rođen, sad ima 17 godina i biljka je, znači ne funkcionira. U toj zastari je kroz nekakva, nazovi, genetska oboljenja i takve stvari pomogao današnji kandidat HDZ-a za predsjednika države Dragan Primorac, koji je svjedočio kao vještak u tom slučaju, jel? Što je pridonjelo zastari. Udruga Adela je inače nastala kao reakcija na ubojstvo Mihajle Berak, koji je točno prije godinu dana službenim pištoljem ubio policajac Marko Smažil, te zbog načina na koji je policija komunicirala s javnosti. Posljednje čega se drže već godinu dana je izgovorio načelnik policije Ladislav Bece na sjednici gradskog vijeća 28.9.2023. Ja ću sada citirati ono što on rekao. Policajac se hvalio novom futbolom. Pokazivao je, vadio pištolj, streljivo, vraćao, repetirao i u jednom trenutku, najvjerojatnije zbog lošeg baratanja oružjem, došlo je do opaljenja i streljivo je pogodilo mladu djevojku. Na ovo ćemo javnost stalno podsjećati. Na bešćutnost policije koja je Smažilove laži izgovarala kao istine i neupitne činjenice. Dodaje kako policija nikada nije javno izrazila sućut roditeljima i obitelji kao ni ministar Božinović. Za nekoliko dana će se održati drugo ročište te traže transparentno suđenje i primjerenu kaznu kao i sustavan pristup borbi protiv nasilja nad ženama. Također traže transparentnost u sudskim postupcima i javno objavljivanje presuda za nasilje nad ženama, uključujući slučajeve femicida.